Tražite ideje za uređenje dnevnog boravka? Lesnina, kreirajmo dom zajedno. Ovako izgleda 90% dnevnih boravaka u kojima živimo. Neutralna podloga, bijeli namještaj s pokojim drvenim dekorom i ponešto sivila. Rijetki se odvaže na komad koji se ističe, poput ove fotelje s tabureom. Pred dizajnericu interijera Jasmin Viner stavili smo zadatak unijeti u prostor toplinu ljeta. Odabirom slike. Mi smo, ovo je recimo jedna neutralna slika, znači koja imitira prirodu, ima jako lijepe tonove, recimo srebro, bež, i tako počinjemo slagati taj neki ljetni interijer. Fali nam i cvijeće, jel tako, po ljetu razno ljetno cvijeće, recimo tipa raznovrsne trave cvjetaju, zatim imamo tu suncokrete koje su zen sunca, i onda ćemo potpuniti i malo pofriškati u fotelju. Nju ćemo osvježiti još i dekicom i dodat ćemo recimo na garnituru nekakav jastučić, tako da još dobijemo malo dojmu ljeta. Upravo je crvena fotelja najizazovniji komad namještaja u ovom dnevnom boravku. Svojom bojom i oblogom neodoljivo podsjeća na Božić i Novu godinu. Dizajnerica ju je zato prekrila žutom dekicom koja će dominirati nad crvenom bojom. Žuta je boja ljeta i optimizma, te je proglašena za boju 2021. godine. Za one koji nisu previše hrabri s tom bojom, savjet je da je kombiniraju s drugom bojom godine, sivom. Upravo je zato dizajnerica izabrala lagani tepih sa sivim detaljima. Velika količina toplih tkanina često zna interijeru dati određenu težinu. Apsolutno je suprotno. Znači, ako dolazi ljeto je tako jedno doba gdje smo svi neopterećeni, gdje svi pozitivno razmišljamo, jer čim nas sunce obasja, mi smo svi raspoloženi, više nismo tako ljuti, nismo zaokupljeni svojim brigama, znači imamo nekakve druge ideje, nam se motaju po glavi, tako da naš interijer neće biti zagušen. Ovo je jedna rustikalno-romantična verzija interijera, a s malim izmjenama možete joj dati još ležerniji izgled. Izbacivanjem crvenog taburea, odabirom ležernog tepiha i unošenjem dinamike u prostor kombinacijom dva manja taburea, dobili smo dnevni boravak koji podsjeća na plažu. Opće poznato je recimo da je pamuk, lan, špaga, recimo to su tradicionalno već stoljećima materijali ljeta, materijali toplog vremena, materijali sela, materijala casual, opuštanje itd. Znači mi danas imamo također jako lijepi zamjenski mikrofibri, akvaplin tkanine, recimo koje imaju te teksture recimo u tkanju identične tim našim prirodnim, ali su puno lakše za održavanje i povoljnije su i možemo bolje manipulirati njima. A kad smo već kod tkanina, ne smijemo zaboraviti zavjese. Ovisno o tome kakve ste izabrali, svojem domu dajete određeni dojam. Ljeti je poželjno da on bude ležeran. Što je zavjesa svjetlija, to je interijer prozračniji i lakši. Može ona biti tanja, ali da ima neko gušće tkanje. Što je zavjesa tamnija, tim interijer postaje nešto teži i moderniji. To sad ovisi sve o vrsti i stilu uređenja interijera. Odvažite se, osvježite svaki dio svog doma lepršavim tkaninama i spremno dočekajte ljeto, jer vrijeme je za pozitivnu energiju i punjenje baterija.